ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda. Pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Sa Mirkom Kokovićem, pomoćnikom direktora Agencije za bezbednost saobraćaja. Gospodine Kokoviću, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, kao što sam rekla, dolazi lepo vreme, sve više i šetača i biciklista je na ulicama naše prestonice i naše Srbije. Kakva je statistika u ovoj godini i u poređenju sa prošlom godinom? Da, kada govorimo o statistici, konkretno o broju stradalih lica, zaključno sa petkom, odnosno 16.5. imamo nepromenjen broj stradalih lica u odnosu na isti period prošle godine. Iako smo prošle godine imali rekordan broj, da kažem, saobraćajnih prekršaja, to je bilo negde oko 1.350.000 i dalje imamo, da kažem, nepromenjen taj trend. Znači, imamo razliku od nula, znači u odnosu na prošlu godinu, negde oko 167 lica je smrtno stradalo, zaključno sa 16.5. ove godine. Ono što je zabrinjavajuće jeste da u narednom periodu očekujemo drastično veći obim saobraćaja, samim tim i veći broj konflikata, odnosno broj saobraćajnih nezgoda. Maj i jun mesec su meseci kada očekujemo, da kažem, veći obim putovanja, počinju godišnji odmori, tako da statistika nam pokazuje da u ovom periodu imamo veći broj saobraćajnih nezgoda, a samim tim i stradalih lica. Ono što je vrlo važno napomenuti jeste da apelujemo na građane da budu pažljivi, naročito na ranjive kategorije, to se odnosi i na pešake, i na bicikliste, i na motocikliste pogotovo, koji su, da kažem, jedva čekali da svog ljubimca aktiviraju i da krenu, da kažem, da ga koriste intenzivno. A po vašem mišljenju, rekli ste da je maj, jun i jul mesec kada najviše ima putovanja i kada je najkritičnije upravo za saobraćajne nezgode. Po vašem mišljenju, koji je razlog tome? Vi sprovodite veliki broj akcija u samoj prevenciji, da ne dođe do saobraćajnih nesreće, da li je to konzumacija alkohola ili možda premora? Pa sve od toga. U suštini potrebno je naglasiti da imamo posebno povećanje tranzitnog saobraćaja. To su pravci ka Grčkoj, Turskoj i Crnoj Gori. Ono što Agencija za bezbednost saobraćaja, da kažem, radi jeste poveće. Posebno smo aktivni kada su u pitanju aktivnosti i kampanje. Aktivni smo i u zemlji, znači, ali ono što bi naglasio, to su kampanje koje sprovodimo upravo ka, da kažem, prvenstveno i našim građanima, ali i građanima koji prolaze kroz našu zemlju. Tako da bih pomenuo kampanju Vozi odmoran. To je kampanja kojom želimo da savjetujemo i da informišemo tranzitne putnike koliko je bitno da budu odmorni, da prave pauzu na svaka 2 časa, da voze u toku dana, a ne noću, zato što statistika nam pokazuje da se najveći broj nezgoda dešava baš u jutarnjim satima kada, da kažem, u jutarnjim satima kada sviće. Jednostavno, naš organizam nije navikao da budemo budni u tom periodu i u tom periodu se dešava najviše, u ranjim jutarnjim satima se najviše dešava saobraćajne nezgode, se dešavaju. Također, kampanja koja je veoma značajna, koja je aktuelna ovih dana, jeste Na maturu bez automobila. To je kampanja koja je pokrenuta u gradu Kragujevcu. Uzrok za nastanak te kampanje jeste saobraćajna nezgoda u kojoj su stradali maturanti, vraćajući se sa te divne večeri koji su trebali da pamte po dobrom, i oni i njihovi roditelji. vozili su pod dejstvom alkohola i smrtno su stradali. Mi smo preuzeli tu kampanju i sprovodimo je dugi niz godina, apelujemo na mlada lica i želimo da promijenimo svest kod njih, znači da budu svesni koliko je opasno voziti u, da kažem, pod dejstvom alkohola, ako ne koriste sigurnosni pojas i tako dalje. Zatim imamo kampanju Um na drum, to je kampanja koja je namenjena prvenstveno mladim licima. Ona je edukativnog i informativnog karaktera. Slogan te kampanje sadrži upravo 4 najčešće greške koje prave mlada lica, a to je vožnja pod dejstvom alkohola, nekorišćenje sigurnosnog pojasa, prekoračenje brzine i korišćenje mobilnog telefona. Znači, to su, da kažem, 4 stvari koje mlada lica koja su sklona dokazivanju i usled nedostatka, da kažem, iskustva, vrlo često, odnosno statistika nam također pokazuje da su oni upravo najčešće prave saobraćajne nezgode. Ono što mi radimo, znači, jeste da organizujemo razne aktivnosti, kao što sam rekao, na svim manifestacijama. Želja nam je da privučemo te mlade ljude. Imamo simulatore prevrtanja i simulatore čojanog sudara gdje želimo da im pokažemo da oni u kontrolisanim uslovima osjete koliko znači taj sigurnosni pojas koji spašava ljudske živote i drastično smanjuje posljedice ukoliko dođe do saobraćajnih nezgoda, znači da osjete koliko taj sigurnosni pojas znači koji spašava ljudske živote na prednjem sedištu do 50%, na zadnjem sedištu 75%. Jednostavno, to je veoma bitno i nedopustivo je da mi u Republici Srbiji imamo negde oko 85% vozača i suvozača koji koriste sigurnosni pojas, a na zadnjem sedištu tek negde oko 20%, odnosno tek svaki 5. putnik koristi sigurnosni pojas. Kada je alkohol u pitanju, također posjedujemo simulator gde vozači, odnosno mlada lica na manifestacijama mogu da probaju taj simulator i da se uvere koliko alkohol negativno utiče na nas i koliko ne možemo da odreagujemo na vreme u nekim nepredviđenim situacijama. Prekoračenje brzine, također, to je jedna od, da kažem, to je uticajni faktor broj 1 nastanka saobraćajnih nezgoda. Čak svaka 3. saobraćajna nezgoda, uzrok je, kod svake 3. saobraćajne nezgode, uzrok je prekoračenje brzine. Jeste i ta bahata vožnja koja je sve češće na ulicama gradova Srbije i u našem glavnom gradu. Vi ste i postavili kamere koje kontrolišu upravo i nasilničku vožnju, bahatu vožnju. Da li ima napretka što se tiče toga, s obzirom da su kamere postavljene? Da, postavljanjem kamera za automatsku detekciju saobraćajnih prekršaja imamo, znači, pokazalo se nešto kao jako pozitivno i u ostalom to nije ništa novo. To je nešto što, recimo, mnoge razvijene zemlje, poput Holandije, recimo, oni imaju negde oko 50.000 tih kamera za automatsku detekciju saobraćajnih prekršaja, tako da su to dobre stvari. I ono što je rješenje jednostavno za bezbednost saobraćaja, to je kombinacija prevencije i represije. Kao što sam rekao, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova uradili su, znači prošle godine su maksimalno uradili svoj posao dobro, odnosno napisali su 1.350.000 saobraćajnih prekršaja, što je dobro kada gledamo iz njihovog ugla, znači radili su svoj posao. Međutim, ono što je loše, postavlja se pitanje zašto imamo toliko, zašto imamo toliki broj građana koji krše saobraćajne propise. Agencija za bezbednost saobraćaja u skladu sa svojim propisima, znači, vrši preventivne aktivnosti i nadamo se da će prevencijom i represijom da ćemo uticati na to da broj saobraćajnih nezgoda bude manji. Naravno, i mi se također nadamo, i ono što je veoma bitno s obzirom na to da smo pomenuli da kreću i putovanje i tranzit kroz našu zemlju, upravo je bitno sedište koje koriste deca do 12 godine, tako? I počinje, verovatno, pretpostavljeno da će biti i kažnjavanje ukoliko se sedište ne koristi, jer je to veoma bitno. Tako je, to je poseban, da kažem, jedan segment kojem posebno posvećujemo pažnju. Deca su najmanje zaštićena u saobraćaju. Ono što je bitno naglasiti, ta deca nisu kriva za to što ne koriste, što se ne prevoze adekvatno. Krivi su upravo njihovi roditelji, staratelji, lica koje ih prevoze. Ono što mi radimo jeste da, recimo, godišnje podelimo negde u saradnji sa lokalnim savjetima za bezbednost saobraćaja. Podelimo negde oko 13.000 bezbednosnih sedišta. Vrlo je važno naglasiti da veliki broj roditelja, negde oko 90%, nepravilno koriste to bezbednosno sedište za prevoz deteta, znači ili nepravilno fiksiraju samo sedište za sedište automobila ili dete nepravilno, da kažem, vežu pojasom za samo bezbednosno sedište. Kada pogledamo procenat dece koja se pravilno prevoze u automobilima, to je negde oko 60%, prosjek je negde oko 60%, što je jako, jako malo. I kada smo već kod dece, da li je pojačana kontrola u blizini škola? Jeste, pojačana je kontrola i ono što je također poražavajuće, da nam se svakog dana dogodi barem jedna saobraćajna nezgoda u zonama škola. Tako da apelujemo na građane da posebno budu pažljivi i da poštuju ograničenja kada su u zonama školi, da misle na naš najmlađe, u blizini pešačkih zona i tako dalje. Sada je trenutno u Novom Sadu Sajam poljoprivrede. Agencija za bezbednost saobraćaja se nalazi upravo na Sajmu poljoprivrede i daje savete poljoprivrednicima koji voze traktore i ostale mašine na koji način bezbedno da se kreću u njima. Tako je, znači agencija je i ove godine učesnik na Novosadskom sajmu poljoprivrede. Ono što je jako bitno naglasiti, da je to jedan od najvećih sajmova, ne samo u Srbiji, već i u regionu. Štand agencije se nalazi u auli, znači na samom početku, da kažem, na ulasku u holu. Pored toga što smo učesnici svih 7 dana, od 20. do 26. maja, savjetujemo i pozivamo sve građane Novog Sada i Srbije, kogod ima u planu da prisustuje sajmu, da posete naš štand. Svaki dan je posvećen određenoj starosnoj kategoriji, kao što su to stara lica, mlada lica ili nekoj drugoj kategoriji učesnika u saobraćaju, kao što je, recimo, danas ponedeljak dan posvećen dvotočkašima, odnosno biciklistima i motociklistima. Također, svi prisutni će imati, dobit će određene, da kažem, vredne nagrade, kao što su, recimo, motociklisti, podelit ćemo određen broj kaciga, obzirom da želimo da kažem, pokrenemo, stimulišemo motocikliste da koriste tu kacigu, zato što motociklista ima 50 puta veću šansu da doživi saobraćajnu nezgodu sa smrtnim ishodom nego putnik u putničkom automobilu. A kada smo već kod motociklista, vratit ćemo se na Sajam poljoprivrede, koliko oni poštuju propise i nose zaštitnu opremu? Pa imamo negde, kada je kaciga, imamo znatan, da kažemo, tu smo postigli neki uspeh, ali sve dok imamo jednog motociklistu, to je problem, zato što motociklista nema kabinu automobila. Njegova jedina zaštita je ta kaciga. Tako da to je, da kažem, generalno u Republici Srbiji nemamo svest o prisustvu motociklista, kao što jedna Italija ima negde preko 5 miliona motociklista i oni imaju svest o njima. Mi nemamo uopšte svest koliko su oni ugroženi i nekako doživljavamo ih kao ometače u saobraćaju. Tako da to je veliki problem i moramo da imamo svest da ih doživljavamo kao ravnopravne učesnike u saobraćaju, ali opet da vodimo računa o tome da su oni mnogo ranjiviji od vozača koji je u automobilu. Da, oni su jedna od najranjivijih kategorija pored pešaka. A sada da se vratimo upravo na traktore. Kreće lepo vreme, ljudi se prevoze od kuća do njiva, upravo na taj način. Koliko su oni ugroženi u saobraćaju? Pa statistika, opet moramo se vratiti na tu statistiku koja kaže da imamo veliki broj, recimo samo prošle godine poginulo je negde oko 46 vozača traktora, posljednje 3 godine 164 traktoriste su izgubili život, kako u saobraćaju, livadi, njivi ili šumi. Jednostavno to su vrlo često, da kažem, lica koja stubovi, veoma važni stubovi porodice koji možda hrane tu porodicu samo tom delatnošću. Razlog za povećan broj smrtno stradalih lica vozača traktorista jeste taj što ne posjeduju kabinu ili ram za traktor. Traktor je jako opasna igračka i vrlo lako se prevrće, tako da je Agencija za bezbednost saobraćaja u saradnji sa Mašinskim fakultetom i Poljoprivrednim fakultetom uradila jedan projekat, odnosno projekat izrade zaštitnog rama koji je finansirala Republika Srbije. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture je opredelilo 125 miliona dinara i prošle godine podelili smo negde oko 4.000, odnosno tačno 4.652 zaštitna rama. Uloga tog zaštitnog rama jeste da ublaži posljedice eventualne saobraćajne nezgode traktorista. Također delimo veliki broj rotacionih svetala i troglova za spora vozila kako bi traktori bili uočljiviji u saobraćaju, jer traktor je sporo vozilo i vrlo često kada se vraćaju, da kažem, sa njiva, kada su u javnom saobraćaju, na njih naleću putnički automobili jer ih ne vide, a traktor, obzirom da je sporo vozilo, to je kao kada udaramo u nepokretnu prepreku. I onda su to obično saobraćajne nezgode sa fatalnim ishodom. Tako da također pozivamo isto sve građane koji su zainteresovani, koji se bave tom delatnošću, da posjede sajam. Imamo tamo jedan traktor koji smo upravo prevrnuli sa razlogom da vide koliko taj ram znači i koliko utiče na ishod saobraćaja, eventualne saobraćajne nezgode. Posetioci sajma poljoprivrede, šta još mogu da dobiju od informacija upravo iz Agencije za bezbednost saobraćaja ukoliko posete ovaj sajam? Da, pa kao što sam rekao, imamo aktivnosti posvećene svim starosnim kategorijima. Imamo recimo sreda, to je porodični dan kada mogu doći cele porodice. Imaćemo lice koje je zaduženo za savjet kada je u pitanju sigurnosni pojas za decu, kako pravilno da ga koriste. Zatim delit ćemo sedišta za roditelje koji ne posjeduju sedišta za svoj automobil. Tako da jednostavno uzeli smo u obzir sve kategorije i sajam je, da kažem, pored agencijskih aktivnosti, jako zanimljiv i preporučujem svima da posete kogod je u mogućnosti. Naravno, i još jedan važan apel jeste upravo da se ne koristi telefon u toku vožnje. Jeste, mobilni telefon je jedan veliki vid distrakcije koji on je uzrok velikog broja saobraćajnih nezgoda. Imamo neke statistike, odnosno jedan projekat koji agencija sprovodi od 2013. godine. Svake godine se vrše merenja i pokazatelji nam kažu da jednostavno imamo negde oko 5% vozača koji koriste mobilni telefon. Međutim, te brojke su malo nepouzdane jer veoma je teško utvrditi da li neko koristio mobilni telefon prilikom saobraćajne nezgode. Ali definitivno mobilni telefon je jedan veliki vid distrakcije i uzrok saobraćajnih nezgoda, nastanka saobraćajnih nezgoda. Hvala vam puno.